Da iskustvo u ovakvim natjecanjima nije presudno, dokazuju i dobitnici zlata na ovogodišnjem 16. edukacijskom natjecanju kvaliteti voćnih rakija i likera. Jer među 30 najboljih od 242 pristigla uzorka ima i onih koji su tek krenuli s ovim poslom, ali i onih koji su u njemu već četvrt stoljeća, kao što je gospodin Šimić iz Požege. Posao je već uhodan, lagano ide, sve bolje i bolje unatoč ovim situacijama. Odnosno, kad je kvaliteta voća dobra, tehnologija kad je prisutna, tu je onda i rezultat, kao što se sada isto potvrđuje. Kako vam je bila ova godina? Jeste li vi zadovoljni? Ova godina je bila jako loša. Bio je mraz, tako isto i prošlu godinu, tako da ove dvije godine unazad su bile jako, jako loše. Ali evo, nagrada ipak na kraju stigla. Ali nagrada je, da, došla. Imate dosta nasada? Mi imamo 7 hektara kruške viljamovke, imamo 7 hektara šljive, i to je isto jedan od rezultata kad imamo dobru sirovinu, svoju sirovinu, i da onda i uspjeh u destilatima bude zagarantiran. Evo, čuli smo ovdje od predsjednika ocjenjivačkog suda kako, koje su greške koje najčešće prave proizvođači s obzirom na stručno povjerenstvo. Da. Što vas može na neki način skrenuti sa onog pravog puta, vas voćare, vas proizvođača rakije? Pa kod te proizvodnje voćnih rakija bitno je da je dobra sirovina, dobra fermentacija, kontrolirana fermentacija, onda destilacija, znači kotlovi, destilacioni, i onda kasnije odležavanje je dosta, dosta bitno, i onda tu uspjeh na neki način i zagarantiran. Odležavanje je dugo? Odležavanje je od 2-3 godine, 4, se zavisi od pojedinog destilata. Šimić ima po 7 hektara pod kruškom viljamovkom i šljivom, no po pitanju viljamovke stručni je sud ipak prevagnuo na stranu druge destilerije, i to one koja je tek 2018. izišla na tržište. Mi smo registrirani kao mala destilerija do 2500 litara godišnje. Sad ćemo vidjeti kako će se sve to razvijati. Ja sam planirao nešto više, ali ove godine nas je ova situacija sa koronom metnula tu gdje jesmo sad. Pa mi smo se uglavnom bazirali na more, dove na Jadran smo se bazirali, dove na jug, ajmo reći Dubrovnik, Mljet, nešto pokušavamo srednji Jadran i radimo nešto na izvozu. HGK Županijska komora Osijek i općina Semeljci već 16 godina organiziraju ovo natjecanje kao edukacijsko. Jedan od poticaja svakako je išao u smjeru registriranja destilerije, gdje smatraju da su napravili dobar posao, jer se na taj potez odlučilo 100-tinjak proizvođača u Hrvatskoj, od kojih 40-tak s područja Slavonije i Baranje. Sada su odlučili da je došlo vrijeme za promjenu. Jer smo zaključili zapravo da smo dovoljno i dugo dali prostora našim malim proizvođačima voćnih rakija da se i educiraju u tom smislu da imaju kvalitetnije proizvode, a i da registriraju svoje djelatnosti, dakle registriraju svoje destilerije. Dakle, od iduće godine ćemo ocjenjivati rakije i likere isključivo onih koji imaju registrirane destilerije. To su obrti, tvrtke, OPG-i, nebitno, ali je važno da sa svojim proizvodima oni mogu izaći na tržište. Samim time, vjerojatno iduće godine neće biti tako velik broj pristiglih uzoraka kao ove, no kvaliteta istih trebala bi biti veća. Samo ocjenjivanje rakija i likera uključuje fizikalno-kemijsku analizu i organoleptičko ocjenjivanje. Ocjenjivali smo po DLG metodi, gdje smo ocjenjivali boju, bistroću, miris i okus. Te parametre smo ocjenjivali sa ocjenama od 0 do 5. Gdje smo peticu davali, znači, za karakteristiku koja je potpuna, koja je jedan određeni standard kvalitete ima, dok jedinica za neku jaku grešku i nula kada nismo mogli definirati uopće grešku. Ono što mi radimo kod organoleptičkog ocjenjivanja je u biti tražimo greške u rakijama i likerima, znači ne gledamo ono što je dobro, nego ono što nije dobro. Što manje grešaka nađemo, to je rakija bolje ocjenjena. Ipak, sudeći prema broju dobivenih odličja, 30 zlata te po 78 srebra i bronci, čini se kako kvalitetom proizvedenog možemo biti zadovoljni. Ovo je edukacijsko natjecanje rakija i likera, i uz neke standarde velikih proizvođača koji drže određenu standard kvalitete, uvijek postoje i neki, kako bih ja nazvao, izletnici koji dođu sa određenim rakijom. Ali mogu reći da određeni proizvođači već nekoliko godina drže kvalitet tu i proizvode jako dobre rakije. Imamo već sada velik broj destilerija koje se natječu, ili usudim se reći da je gotovo sada većina onih registriranih koji nam dolaze na natjecanje. U Hrvatskoj je nekih
preko stotinu ima destilerija registriranih, samo na području 5 slavonskih županija ih ima 40-ak. To je već dobra osnova, dakle, za jedan doista tržišni istup, nastup tih proizvođača, a mi možemo pomoći naravno u tome ovim ocjenjivanjem koje pokazuje i neku referencu na kraju krajeva. Jel? Kvaliteta koju je postigla na našem ocjenjivanju sigurno im može pomoći na tržištu. 17. ocjenjivanje donijet će dakle neke novosti, a proizvođači se nadaju kako će 2021. donijeti i povoljnije uvjete za uzgoj sirovine, jer ova 2020. i po tom pitanju donijela je razočarenje.